Župane, možda ovaj razgovor započeti i najbolje šutiti i uživati u ovome crkotu ptica, ovome svemu. Evo, u samom Zagorju smo ovo, ljepše ne može biti. E, ovo je prava zagorska idila. Ovdje u, u općini Jesenje na OPG u obitelji Forijan. Fenomenalno ovaj e, okoliš, fantastični, idealni uvjeti za uzgoj zagorske e, purice i to je jedan od onih OPG-ova koji zapravo ima nadprosječne uvjete da širi svoju proizvodnju i drago mi je što su to mladi ljudi, da su već puno uložili u sam OPG, da su pokazali da znaju iskoristiti i europska sredstva, naše poticaje i vjerujem da ćemo se u narednim godinama još sretati na, na, na ovom mjestu. Evo, ovo sve oko nas može demantirati one sve koji govore stalno da se ne može poljoprivrede od stočarstva živjeti. Međutim, ovo je dokaz da se može. Pa gledajte, poljoprivreda je najteža grana zapravo gospodarstva, jer ovo je na otvorenome. I s druge strane, nadam se da nas je ova kriza nešto naučila, a to je da moramo biti samodostatni. Znači da moramo dovoljno proizvoditi hrane sami za sebe, a bilo bi sjajno kad bi to bilo tako i sa energijom. S obzirom da je Zagorska pulirica ima europsku zaštitu, taj proizvod je sada interesantan i europskom tržištu jer je on dokaz kvalitete. I mi sada moramo jednostavno iskoristiti tu šansu i podignuti proizvodnju. Gospođa ima ovdje idealne uvjete, ona je sada uzela poticaje za uzgoj 500 kljunova, sljedeće godine ako ide u izgradnju klaonice, Jel? a tu opet dobiva uh, potporu županije od 50 uh, tisuća kuna, što je negdje oko 60-65% uh, investicije. S obzirom na uh, količinu zemljišta sa kojim raspolaže i sjajne uvjete koje e, ima za sam smještaj purica i purana. ona može bez problema 1000 1500 e, purica porana imati u uzgoju i zaokružiti jedan čitav e, ciklus, a sami ste čuli od svih proizvođača nitko nema problema sa plasmanom što je izuzetno bitno, ali zbog čega forsirati izvoz zbog toga što cijena purice na europskom tržištu može postići puno veću cijenu nego što je to kod nas u Hrvatskoj. Ali vi one purice koje ne odu van Možemo pa reći da Županija zakružuje priču sa onim turističkim dijelom, što je najvažnije. Kad neko dođe da ima sve Zagorsko, znači no. nije ono dođeš u Dubrovnik pa će vapene, u Zagorje dođeš jedeš Zagorska. apsolutno. Mi smo sada jedina regija u Evropi koja ima zaštićeni kompletan meni. Znači, puricu kao glavno jelo, mlimci kao prilog, štrukli kao desert i još malo zasladimo to sa bagremo i medom Zagorskih brega. Sve svi ti proizvodi imaju europsku zaštitu sada sljedeći korak koji radimo a to je zaštita na domaćoj nacionalnoj razini nakon toga europskoj razini naših autohtonih sorata vina i nakon toga ovaj e, certificiranje isto tako proizvođača i onda nuđenje tih proizvoda sa kompletnom gastroeno ponudom u našim restoranima u našim hotelima i to će biti u kroz tri četiri godine pitanje prestiža, jel? Mm -hmm. Pitanje prestiža i to je ono što mi zapravo želimo napraviti u narednom razdoblju, s time da mi sve mjere koje radimo radimo minimalno na tri godine. Onda zajedno sa korisnicima mjerima to analiziramo i onda donosimo mjere za sljedeće tri godine. Jer mi u onom trenutku kad je uzgoj zavrskog porana skoro pa nestal, mi smo krenuli sa poticajem od sto kuna po kljunu. Nakon kad smo došli do jedne određene razine u dogovoru sa proizvođačima, to smo stavili na 50 kuna po kljunu njima je praktički zagarantiran uh, otkup i znaju da će ta mjera kod nas trajati minimalno tri godine, da neće, ostati, da neće izvisiti, ostati negde izvisiti, a isto tako i ova mjera za kupnju zemljišta, za ograđivanje, za klaonice, znači paralelno jedna drugu mjeru prati, jel? a mi sad kažemo da će do kraja mandata, opet sljedeće tri godine mogu računati na tu potporu. Hvala vam lijepo. Hvala i vama. Bilo je ovo teme dana, gospodin Župakovac.